vam dobrodošlicu i želim vam uspješnu i sretnu karijeru. Odabrali ste ovaj odabir kao većina stvari u životu čovjeka i nacija, ne sva, neka su nametnuta i s njima se treba nositi. Odabrali ste dobro, ali ja sam subjektivan, ja sam hrvatski predsjednik i vrhovni zapovjednik i za mene je svatko ko odabere ovaj poziv dobro odabrao. Prvo, čestitam na onom što ste učinili do sada na školama i fakultetima koje ste završili i završili, jer to su teške škole koje traže kompletnog čovjeka i osobu i ne dobijaju se na nagradnoj igri ili preko noći ili ispod stola. Težak rad, a on je okrunjen i nadopunjen ovime što ste postigli sada. Dobrodošli u Hrvatsku vojsku. Časnice ste i časnici, to je riječ koja se u hrvatski jezik vratila 90. godine, ne zato da se izbaci riječ oficir koja je samo po sebi ne fali ništa, ali ne govori u potpunosti točno i ne daje potpuno sadržaj te riječi. Časnik je etimologija riječi čast. I kao što je rekao zapovjednik, niti je sve što je časno dopušteno, niti vrijedi obrnuto, većina stvari koje ćete raditi, koje se od vas očekuju, je vojnička čast. Nije malo stvar. Živimo, kao što je rekao načelnik, u vremenima koja su izazovna, teška, živimo u svijetu u stvari koji se mijenja i koji se na neki način raspada. Onaj koji je bio na snazi zadnjih 30 godina je svijet koji je mnogima od nas, meni najviše odgovarao, to je bio svijet dominacije jedne snage koja nam je najbliža, međutim to se mijenja. Tome se moramo prilagoditi i kao saveznici i kao nacionalna država hrvatskog naroda. To nije nastalo bez razloga, naprotiv, i nije nastalo jučer. Želim svu sreću, znanje i umijeće hrvatskoj izvršnoj vlasti, pa onda i ministru i potpredsjedniku, u opremanju Hrvatske vojske. U završetku projekata u koje smo krenuli prije puno godina, tu mislim prije svega na neke stvari vezane uz Hrvatsku mornaricu i obalnu stražu, to će biti jako teško. Međutim, cijene koje se plaćaju, financijske cijene za oružje danas nemaju nikakve veze sa tržišnim cijenama. Te cijene su nestvarno visoke i državama kao što je Norveška, čijim državljaninom, glavnim tajnikom NATO-a sam jučer u Skoplju baš na Tanane tu temu raspredao, vjerojatno se to Norveška može priuštiti, vjerojatno, nitko drugi. I to nas dovodi u poziciju da smo ovisni o savezu u kojem živimo, radimo i razvijamo se, surađujemo s njim, ja sam to počeo prije 30 godina, kao diplomat u radu za Hrvatsku državu, i to je savez u kojem moraš imati povjerenje, moraš se osloniti. Međutim, isto tako biti svjesan cijelo vrijeme da je do ove zemlje Hrvatske stalo jedino nama i da jedino mi imamo i moramo imati u svakom času pred očima njezin boljitak. Drugima se pojavimo u zaslonu ili u nekakvoj tekućoj vrpci povremeno, nemjesto nama. Vjerojatno nam nitko njih ne želi loše, ali da bi se ostvarilo dobro, moraš ga sam željeti i sam na njemu raditi. Dakle, oružje koje mi, nažalost, u manjoj mjeri ili skoro uopće ne proizvodimo, osim nekih časnih iznimaka, je toliko skupo da danas nema više smisla u stvari govoriti o tome koliko se izdvaja, nego šta za to dobijaš. Koliko se možeš od toga obraniti, koliko možeš doprinijeti. A tu su rezultati porazni ne za Hrvatsku, nego za sve. To je zapad, jer tržišta nema, oružje se prodaje, preprodaje i kreira u posebnim uvjetima, to nije žito, to nisu ni majice, ni traperice, ni cipele, to je svijet u kojem živimo. U taj svijet ulazite časno, ponosno, kompetentno, ostanite što duže, to će ovisiti, kao što je rekao načelnik, o vama, ali i onima koji vas vrednuju, koji vas ocjenjuju. Ostanite na tom putu ono što ste bili do sada, časni i uspješni građani, domovini vjerni i sretno. Živjeli.